Oj šugava rijeko, klube koji neće, di ste, kako ste, šta ima kod vas, jeste li vi spremni za zadnje dvije utakmice Hrvatske nogometne lige, za utakmice koje će odlučiti koji će u prvoj četvrtini prvenstva završiti na čelu ljestvice. Hoće li Hajduk pobijediti u dalmatinskom derbiju ili će Dinamo pobijediti u kajkavskom derbiju? Hoće li Gattuso i dalje paliti momčad na Nikolu Kalinića, na kojeg izgleda i on napaljen, jer svaki dan se čuju i jednom tjedno piju kavu? Ili će Bjelica i dalje slaviti uspjehe na zaslugama i radu Jakira, kojem on posjećuje bodove, utakmice i izgleda svoj život? Ne bi me čudilo kad bi se stadion Maksimir preimenovao u stadion Sergeja Jakirovića, jer ovo koliko njemu Bjelica odaje počast i priznanje i svi igrači, izgleda, svi se pitamo zašto je uopće Jakir dobio otkaz, zašto nisu jednostavno doveli Bjelicu i nek mu Jakir bude pomoćnik. Mislim, neko dvojica budu pomoćnici Bruni Petković, jer Bruno Petković je najveća veličina u Dinamu. Ali pitanje je koliko će to još dugo trpiti Baturina, jer Baturina, kao što smo vidjeli, prilikom proslave drugog gola protiv Monaka nije poletio u raširene Petkovićeve ruke, nego ga je jednostavno zaobišao, ignorirao i išao slaviti sam ispred njega, a iza se Petković smije. Znate ko onu sliku kad prolazi ženska, a onaj zagrljen par, mens onaj, i onaj se okreće za onom ženskom. Tako se Bruno Petković okreće za Baturinom. On bi želio biti Baturina, ali nikad nije uspio i zato sada guši Baturinu. I sumnjam kako će sjediti na klupi, jer on će igrati do god odnoći može. I gušit će Baturinu i Dinamo dokle mu je želja, jer jači i tlači. Ili će Bjelica uspjeti nagovoriti Petka Panja kako ga čuva samo za evropske susrete i staviti u napad Kulenovića ili neku novu dicu, neki novi napad, ili možda zamisli čak stavi i Kulenovića i Petka Panja i Kulenović dadne golova više od Petka Panja. Može li to Petko Panj izdržati? Može li to Petko Panj preživjeti? Može li to Petko Panj dozvoliti? Što reći, Dinamo će pobijediti ako Bjelica još ništa nije dirnuo i u prsku taj velebni Jakirov rad? Hoće li Petko Panj, kao u vrijeme Jakira, čitav Dinamo zaraziti bolikurčinom i nevoljnim igranjem ili će biti odstranjen? Znate kako je dobro počela ova sezona? Prvo cirkus u Hajduku, onda cirkus u Dinamu, onda ovo, onda ono, i sad se jedanput sve umirilo. Ovi pobjedili Dinamo, ovi izvukli bod s Monakom i sada u naše poduzeće cveta cveće. Ali do kada? Do prvog poraza. I ko će prvi izgubiti? Rijeka je već ispuhala. Rijeka je postala bezvoljna. Trener Rijeke ne postoji. Trener Rijeke trenira samog sebe. Ovi naši treneri od hrvatskih trenera i trenera u Hrvatskoj samo su gori hrvatski suci. Ono što oni sude, kako oni sude, to ne može biti namještanje. Oni nisu sposobni namjestiti. Kad se namjesti, to niko ne skuži. Oni ako namještaju, to svak vidi. Ali koliko su smotani, sumnjam kako je ovo posljedica namještanja, nego smotanosti. Kao igre naših momčadi što su posljedica nesposobnih trenera. Ili oni namještaju utakmice. Jedino ko izgleda klub koji postoji samo zbog namještanja utakmica, to je Osijek. Osijek izgleda kod Dinamo kad bi u njom igralo 10 Bruna Petkovića. Mislim, izgledalo je donedavno. Prije čovjek misli onaj Čavlna kupljen od Lokomotive, pribačen Osijek samo zbog namještanja utakmica. Lik stalno sebi daje gol. Sad nema Čavlne, sad svi daju sami sebi golove. Osijek, momčad, to je pravi antinogomet. Dobro, malo prije sam slagao, nije postalo nezanimljivo, jer cirkus iz Splita i Zagreba se premjesti u Osijek. Ako ovako Osijek nastavi, najbolji stadion u Hrvatskoj će biti drugoligaški stadion. Ili će ipak do kraja uništavati jedni Slaven koji stvarno nema sreće. I trebao bi biti prezadnje, ne zadnji koliko smo bodova ukrali. Eto, to bi bilo to. To su današnje najave utakmica Varaždin Dinamo.
i Hajduk Šibenik, faktički tu niko ništa ne pita, vidjet ćemo hoće li Carević uopće, smije li Carević pobijediti i Šibenik Hajduka u ovom trenutku. Ako Carević misli biti trener Hajduka, onda ne znam, iako misli na more, iako Šibenik je na more, mogu njega otrati Šibenik. Tako kladiončarski rečeno ne može čovjek ništa igrati, ne može igrati ni više ili manje od 2,5 gola, jer ne znaš kako će suci sud, može dati nekom crveni, može sud i goj kad nije goj, sud da nije goj kad je goj, to je sve moguće, ne možeš ništa, na hrvatske klubove se ne možeš ništa kladiti, možeš ali na jednu utakmicu neki četveroznak i možda te pogodi. Lupiš, te ja znam danas na Šibenik za 2 eura, da će Šibenik pobijediti, to je jedino moguće, to je jedino isplativo, jer ostalo se ništa ne isplati. Znači, na Šibenik 2 eura kvota je negdje tamo, dobiješ 20 eura, dosta danas. Prije 4-5 godina, kad je Bjelica s Dinamom protiv Atalante rastrio Atalantu, on je sljedeću utakmicu igrao protiv Varaždina i tada za njenu čitavu momčad izgubio. Ovaj put neće mu se to dogoditi, jer znana je Bjeličina izreka: dajte mi 10 Francuza i osvojit ću ligu prvaka. Mnogi su već navali sa tim kritikama, zašto dira njihovog svetog Brunu Petkovića, zašto njihovog svetog Petka nazivam Petkom Panjem, posebno sad kad je proglašeno i objavljeno kako on ima najviše osvojenih duela u ligi prvaka, a niko ne kaže šta je bilo s loptom nakon tih osvojenih najviše duela. Vjerojatno je izgubio. Ali evo, ja priznajem, posipam se pepelom. Jedina kategorija u kojoj stvarno cijenim napredak Brune Petkovića je ta što je on prvi put u svom životu pritrčao 20 km na jednoj utakmici u kombinaciji sa Sučićem. Nikad do sad on i Sučić nisu zajedno pritrčali 20 km.